I ponovo se našao na ulici. Sreo je Ismeta koji ga je dočekao profesionalnim, nadmoćnim osmijehom bezprizornog. Ismet je već poznavao surove zakone ulice i lako prepoznavao sve one koji im dolaze u susret. Srele dvije dječačke sudbine. Besprizorni je poveo skitnicu na posljednju dozvoljenu igru. Ali njegovi planovi za dalje nisu bili naivni kao ova zajednička radost svih dječaka.